Dobar dan svima. Zahvaljujem se na interesu ispred Domovinskog pokreta. Mi ćemo danas se kratko vama obratiti i sa jednim priopćenjem i poslije ćete dobiti to priopćenje u pisanom obliku. Ispred Domovinskog pokreta, kluba Domovinskog pokreta, govorit će kolegica Krišto. Pa evo, ja je molim da uzme riječ. Hvala lijepa, dobar dan svima. U vremenu kada se državni proračun teško puni, kada velike za sustav relevantne tvrtke smanjuju plaće svojim zaposlenicima, kada ljudi dobivaju otkaze, kad ne znamo gdje će se zaustaviti pad standarda, hrvatska vlada financira skup kojim se slavi genocidni pokolj nad Hrvatima u Boričevcu i u okolnim mjestima, i to sa 100.000 kuna. Uopće je nedopustivo održavanje ovakve proslave da se slavi pokolj nad vlastitim narodom. To je odvratno i shizofreno. Pogotovo uzmete li u obzir da su na taj dan među ostalim ubijeni svi članovi jedne obitelji, obitelji Ivezić, 24 djece, žena, staraca i ostalih. Ali ta se proslava jučer ipak dogodila, a hrvatska je vlada financirala sa 100.000 kuna našeg novca, novca hrvatskih poreznih obveznika. Kao saborska zastupnica i kao klub zastupnika Domovinskog pokreta, u ime hrvatskih poreznih obveznika tražimo od predsjednika vlade Plenkovića i ministra financija Marića precizni izvještaj, prikaz na što se točno potrošilo 100.000 kuna jučer u Srbu. Vlada odgovara Saboru, tražimo detaljnu specifikaciju troškova na što se jučer potrošila svaka lipa od izdvojenih 100.000 kuna iz hrvatskog državnog proračuna. Hvala vam lijepa. Ako netko želi materijale, ja ću rado podijeliti novinarima. Pitanja nisu na ovu temu. Konkretno mene zanima, slažete li se vi sa ocjenom predsjednika države koji je rekao da je nacionalni stožer i njegove odluke protuustavne, a nazvao ih je i svojevrsnim paraustavnim tijelom? Biće posebna konferencija za to. I mislite li da je predsjednik, ukoliko to tvrdi, sam trebao, ukoliko se ne slaže s nekim odlukama, sam trebao podnijeti i tražiti ocjenu statusa? Vrlo rado ćemo odgovoriti na to pitanje kada bude konferencija za medije na tu temu, a bit će. Mi smo po profesiji kolege i nama je jako važno da se ovo priopćenje danas čuje u hrvatskoj javnosti, a ovim pitanjima naravno da ćemo progovoriti. Gospodine Vrkljan, možete li vi reći vaš stav? Naš je zajednički stav. Možete li vi reći da što vi... Evo, ja ću vam odgovoriti u ime kluba i u svoje osobno ime. Znači, zamoljeni smo od određenih medija da damo izjavu upravo u vezi toga. I to će vjerojatno biti danas. I bit ćete obavješteni kad i na kom mjestu. Ovaj sad konferencija za tisak ima isključivo veze sa ovim događajem kojim smo rekli, gdje ćete dobiti pisane materijale i nema potrebe da širimo temu. Svaki dan smo tu i imamo uvijek mogućnost za konferenciju za tisak i o tome govoriti. Danas ne bi nijednu drugu temu. Ali preko naših PR ćete dobiti informaciju ako danas bude konferencija za tisak koju ste vi kao novinari tražili u vezi te teme. I vjerojatno će biti, samo dok se malo iskonzultiramo ko će biti. Možemo li možda oko obilježavanja Oluje, postavlja se pitanje treba li predstavnici SDSS-a doći na to obilježavanje? Evo, isto ćemo u vezi toga kad bude ciljano. Mislim da je danas ova što je kolegica Krišto govorila prevažna tema. Ja vam mogu reći samo na tu temu, ako vas još zanima, genocidnost tog događaja koji se dogodio na taj dan u Boričevcu govori još dodatno jedna činjenica da je neposredno nakon toga, osim što su neki uspjeli pobjeći iz Boričevca, da je cijelo selo ili ubijeno ili spaljeno. A onaj dokaz namjere da počinitelj bude temeljit u svome poslu je da su sve knjige zemljišne u Boričevcu i okolnim selima spaljene, uništene, tako da čak i današnja vlada Republike Hrvatske
i cijela struka ima velikih problema u rekonstruiranju zemljišnih posjedovnih knjiga u tom području. Znači do dan danas nije se uspjela napraviti rekonstrukcija, a mnogi nasljednici i ljudi koji su izbjegli iz tog područja danas žive u Bjelovaru, Pokupskom, Podravini, znači to je samo par mjesta za koje osobno znam da ti ljudi tamo žive i da su išli davati izjavu, iskaz, ali pošto su sve knjige zemljišne zapaljene do dan danas, osim što se zna gdje je crkva koja je obnovljena, sve ostalo je na razini izjave svjedoka, jer nema papirnatih tragova o vlasništvu zemlje i tih svih posjeda oko mjesta. Ako nema više pitanja, hvala vam na interesu.